Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Tri horoskopska znaka koje će sreća pratiti do 2025. Miljenici zvijezda i anđela čuvara doživjet će ogroman prosperitet. Ovi horoskopski znaci tokom cijele godine imat će uspjeha na poslovnom, ljubavnom i životnom polju. Zvijezde će im biti naklonjene sve do 2025. godine. U nastavku poslušajte da li se nalazite među ovim sretnicima. Bik. Bik će imati više uspjeha na ljubavnom planu. Usamljena srca će upoznati osobu koja će izazvati njihov interes i iskreno oduševljenje, a uskoro će se ispostaviti da je to osoba s kojom žele da provedu ostatak života. To ne znači da one koji su u vezi ne čeka nešto lijepo. Njihov ljubavni život bit će pun harmonije i ljubavi. Učit će u periodu u kojem će zavladati nova energija posvećenosti, bliskosti i mira. Vaš poslovni život će također biti posut cvijećem, jer u naredne dvije godine idealno je vrijeme da započnete posao o kojem ste dugo razmišljali. Potpun efekat sreće očekuje vas od 6. mjeseca. Lav. Ako su vam u posljednje vrijeme nedostajale stabilne financije, sada je vrijeme da uspostavite red u potrošnji novca. Polako će se otvoriti tok novca i vaš rad i trud će konačno biti primijećeni, čak možete očekivati i povišicu. Bavit ćete se mnogim novim stvarima, sticati iskustva i sve će pasti na plodno tlo. Osjetit ćete nalet kreativnosti koji će pozitivno uticati na sva područja vašeg života. Bićete zaista nezaustavljivi u naredne dvije godine, pa maksimalno iskoristite ovaj period za napredak. Djevica. Djevice očekuju nove prilike, ali izazovi i avanture za kojima su čeznule u proteklim godinama. Ne gubite vrijeme u naredne dvije godine. Učite nove jezike, putujte, čitajte, usavršavajte nove vještine. Pred vama su mjeseci koje morate maksimalno iskoristiti. Gdje god da se pojavite, bit ćete u centru pažnje, a i sami ćete biti oduševljeni uspjehom koji ste postigli. Imat ćete dobre razloge da budete ponosni na sebe. Bit ćete okruženi pozitivnim energijama, dobrim raspoloženjem i osjećajem da možete da osvojite cijeli svijet. Zvijezde i planete su na vašoj strani. Dobro iskoristite njihovu naklonost. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.